KUD Mihovil Krušlin i ove godine pripremio pravu božićnu čaroliju za sve koji su pohodili njihov veliki božićni i novogodišnji koncert. Posjetitelji su se tako mogli uz domaće pjesme i tradicionalne zvuke prepustiti božićnom ozračju. Da, već preko 20 godina održavamo božićne koncerte. Zadnjih 10 godina pod nazivom Božićna čarolija u suradnji s općinom Brdovec. I mislim da je to jedan jako lijepi projekt koji iz godine u godinu raste. Sretna sam i zadovoljna i ponosna i na svoje članove i na njihova dostignuća. Vesela zbog gostiju koji su večeras uljepšali naš program. Mislim da je za svakog se moglo nešto pronaći. Veselo, razdragano. Evo, ja bih prije svega tu pohvalio KUD Mihovil Krušlin koji je stvarno na svojim leđima ponio ovu organizaciju. Jasno i evo, dečki naši iz komunalnog poduzeća. Ali evo, baš je bilo veselo. Dobri izvođači, gosti. Evo, Suvodolčani ovdje. Mislim da su svi zadovoljni. I na kraju evo i ovo druženje. Uz domaćine nastupio i veliki broj prijatelja i gostiju koji su u svojim nastupima dodatno veličali sam događaj. Pa moram reći da nije nam prvi put, bili smo već nekoliko puta tu i uvijek je tu veselo i krasno, svaki put je raznoliki program i oduševili smo me ove godine i kudovi, plesači i tak dalje. A mi smo tu već, pa polako postajemo tradicionalni u ovom kraju, uvijek je dobro. Ja sam bila tu prije par godina kad je tata tu pjevala na koncertu, tad nisam ja, je to drago mi je, meni je ovo prvi put i hvala općini na pozivu i još više se veselimo na dolazećem koncertu u 3. mjesecu, nadam se da će biti isto tako najbolja atmosfera. Prekrasno, prekrasno, tu naša Marta Horvat je tu iz ovog mjesta, zbog nje su nas izvali, predivno, evo, baš jedno iskustvo, lipo. Vaša tradicija stvarno je predivna. Živanje, obrana. Bivši načelnik općine za nas se prisjetio kako je krenula sama priča o KUD-u Mihovil Krušlin. Ko se ne bi sjetio, pa to je bio veliki događaj. Imali smo jedan KUD, to je Januševec, koji je lijepo radio, međutim ovaj kraj je vapio za takvim jednim KUD-om, za jednim događanjem, druženjem ljudi koji se razumiju u umjetnost, u narodnu umjetnost, u muziku. I kada su došli sa idejom kod mene u kancelariju, kad sam bio načelnik, da bi oni osnovali KUD, nisu imali novaca. Znate kak je to, ne? Ja sam rekao, nema problema, sve ćemo učiniti što možemo i odmah smo odvojili jedan iznos za kupnju instrumenata koje nam je pokojni Olovec radio i tako je KUD krenuo. Na kraju koncert su nam prokomentirali posjetioci koji su ga imali prvi put prilike doživjeti, dok se načelnik osvrnuo na važnost očuvanja tradicije. Izvanredno sam ga doživio, našto zato jer sam ja novi Šenkovljan i ovo mi je prvi božićni koncert. Tako da čujem da je tradicionalni, ali za mene je to prvi, ali je izuzetno dobar. Evo, prve godine smo ovdje na adventskom koncertu, oduševljeni smo, nismo očekivali ovako dobru organizaciju, ovako veliki broj izvođača, zaista smo se zabavili, atmosfera ovdje na kućicama je prekrasna. Tradicionalni koncert, ali sa naglaskom tradicija. Neki puta uzimamo tu našu tradiciju, pjesmu, ples, zdravo za gotovo. Ne bi trebali zdravo za gotovo, nego doista trebamo doživjeti sve to skupa, ovo što imamo u ovom našem prekrasnom kraju, taj nacionalni identitet, pjesme, plesa, narodnih nošnji, kićenje, ja bih rekao, i božićnog drvca. I tu sam rekao, kad stanemo pred božićno drvce, da se zamislimo koliko je doista važna obitelj, djeca, unuci, prijatelji i dobar duh u svemu tome skupu.